Brašno, ulje, šećer, so, meso, jaja, mlijeko, ali i gorivo proizvodi su koje BH građani svakodnevno koriste, a njihove cijene proteklih mjeseci kontinuirano rastu. Kese iz podmire nakon plaća iz mjeseca u mjesec su praznije, dok su računi sve veći. Neusklađenost potrošačkih cijena i prihoda koje ima jedna prosječna porodica u Bosni i Hercegovini je izražajnija iz godine u godinu. Cijene rastu, a plate ostaju iste. Hrana se mora kupiti, ali čime platiti kupljeno kada je pokrivenost potrošačke korpe prosječnom platom tek nešto viša od 50%. Ovakva situacija je u stvari bila očekivana sa ekonomskog aspekta, s obzirom da naša država nema precizno definisanu strategiju oporavka od svih negativnih stvari koje je pandemija koronavirusa proizvela generalno na ekonomski sistem u Bosni i Hercegovini. Međutim, očekivana ili ne, svakodnevna poskupljenja građanima zadaju ogromne glavobolje. Kažu kako žive od danas do sutra, a mnogi su već na ivici siromaštva. Poskupilo je i šećer, i ulje, ma sve živo nemate. Znam, u dva dana jeste, nemam šta, bi leto vjerovala. Pa nije oživljeno ovo preživljavanje, od danas do sutra s ovim što ni danu 300-400 maraka sirotinji. Danas cijene osnovnih životnih namirnica u prosjeku povećane su za 25%, a u nekim slučajevima i više, što u klubu potrošača TK ocjenjuju katastrofalnim. Povećanje cijena osnovnih životnih namirnica dolazi u periodu kada se naša zemlja nalazi u znatno težem ekonomskom položaju nego u prvom valu pandemije koronavirusa, ali ono što je najbolnija činjenica jeste, kako kažu stručnjaci, da se povećanje cijena očekuje i dalje. Na oporavku realnog sektora, na oporavku privrede, možemo očekivati još veća poskupljenja, možemo očekivati još jedno nepovoljnije ekonomsko stanje po naše stanovnike, zato što s jedne strane imamo svakim danom, evidentno je da ljudi ostaju bez plata, bez posla, da se smanjuju ulična primanja, što direktno utiče na potrošnju. Može se očekivati da zbog pandemije cijene i dalje rastu, što je najžalosnije, čak i neke ključne potrošačke robe kao što su brašno, ulje, mlijeko, šećer. Znači ono što je jako bitno za jednu višečlanu porodicu, te robe većim dijelom, osim mlijeka, većim dijelom uvozimo i sve zemlje koje su također pogođene pandemijom, te robe gledaju kao strateške robe. Svaki rast cijena sada izaziva veću paniku i strah među građanima. Situacija je veoma teška i složena. Državne institucije, nažalost, to sve pokrivaju, prećutno odobravajući povećanje cijena jer od toga imaju i povećanje PDV-a, a krajnji ceh plaćaju potrošači koji upravo od države nemaju nikakve zaštite. Udruženje potrošača ne može puno na tome uraditi, pa čak možda ni Ministarstva trgovine ni inspekcije, jer sve je, kako bih rekla, po zakonu. Mi imamo slobodno formiranje cijena i svako za svoju robu određuje koliku će cijenu da ima. Ekonomske prognoze nam ne idu u prilog s obzirom na to da poskupljenjima ovdje nije kraj, a dok se jedni, bez obzira na situaciju, nadaju oporavku i čekaju promjene, drugi čekaju priliku za bolje sutra van granica Bosne i Hercegovine, tamo gdje će živjeti, a ne preživljavati.